Dobar dan svima. Danas ćemo malo učiti akorde na klaviru, konkretno u C-dur ljestvici. Znači, za početak moramo znati od čega se sastoji C-dur ljestvica. Ona se sastoji od sljedećih tonova. C, D, E, F, G, A, H, C. Dakle, to su same bijele tipke. I na svakom tom tonu ćemo sagraditi trozvuk, odnosno akord. I sada na prvom tonu C, kako gradimo akord? Znači, sviramo prvi, treći i peti ton. Znači, C, E, G. I to je trozvuk C dura, znači na prvom stupu. C, G. I to je dur kvintakord. Znači, ili dur trozvuk. Prstom je ti znači 1, 3, 5, istisnemo još jednom. Sad istodobno. Evo. Isto to možemo odsvirati sa lijevom rukom, za jednu oktavu dolje. Znači, tu je prstom je 5, 3, 1. Znači. Kako ste vidjeli možda ono, kad sam objašnjavao ljestvice, znači C dur, tamo imamo znači trozvuk C, E, G. To je na prvom stupu. I sada sviram sa dvije ruke to. Znači, zajedno. I pazite sad kako je jednostavno. Znači, na svakom tom tonu ljestvice C dur ću sagraditi trozvuk. I sada ću objasniti na kojem stupnju se nalazi, znači koji se nalazi trozvuk. Znači, na prvom smo rekli dur. Zatim imamo, samo za jedan ton pomaknemo desno, znači D, E, Fa, to je mol kvintakord. Na trećem stupnju E, G, H, stalno isti prsten, znači samo se pomičemo za jedan ton. Četvrti stupanj, F, A, C, dur. Znači dur kvintakord, peti stupanj, G, H, D. Dur kvintakord. Šesti stupanj A, C, E. I na sedmom stupnju je jedan koji je malo drugačiji od ovih. Znači nije ni dur ni mol, nego je smanjeni kvintakord. H, D, F. I sad ćemo proći sve. Znači dur, mol, mol, dur, dur, mol, smanjeni. I na kraju, opet kao na početku, dur. I sad znači da malo to nekako posložimo, znači na prvom, četvrtom i petom tonu, odnosno mi to kažemo na prvom, četvrtom i petom stupnju C dur ljestvice se nalazi dur kvintakord. Znači on zvuči veselo i pazite se do. Prvi stupanj, četvrti, peti stupanj, znači tu se nalazi dur. A na drugom, trećem i šestom stupnju se nalazi mol kvintakord, znači DFA, EGH i šesti stupanj ACE. I još nam je preostao sedmi stupanj, to je smanjeni, znači HDF. Pazite kako on zvuči. I sad kad smo to malo osvijestili, sad ćemo jednom znači proći te sve akorde još jednom kroz ljestvicu i vi sad slušajte, znači da li zvuči veselo ili tužno. Postavljam da ste rekli veselo, znači to je dur kvintakord. Ovo zvuči tužno, znači mol kvintakord. Mol. Dur. Dur. Mol. Smanjeni. Dur. Zašto su ovi akordi bitni? Znači, bitni su zato što recimo ako budete neku pjesmu svirali, melodiju i onda želite pratiti na klaviru, znači onda ćete koristiti većinom te akorde. Znači u C duru imate sad stvarno puno akorda, znači prvi, četvrti, peti stupanj dur, drugi, treći, šesti mol i na kraju smanjeni i to možete koristiti u raznim pjesmama. Recimo, ima pjesama koje se mogu otpratiti sa čak dva akorda. Ili sa tri. Znači i sa tri akorda znači možete pratiti dosta pjesama. Ja ću vam sad dati jedan primjer, znači neka zabavna glazba, ajmo reći sad Sijem žito, evo to mi je sad prvo palo na pamet, znači ta pjesma doslovno ima dva akorda, znači.
C-G-dur. I opet ponovim C-dur. G-dur neće. I sad vi tu možete razraditi pratnju, recimo. Ili? Ali uglavnom to su samo dva akorda, C i G, znači odnosno prvi i peti stupanj u C-dur. Evo sad sam malo objasnio kako se ti akordi znači, koriste i u biti kako se koji zove. Znači malo si doma vježbajte, znači zapamtite 1, 3, 5 prstom je tu desnoj ruci, u lijevoj 5, 3, 1, malo si prođite te akorde da čujete kako zvuče, osvijestite da li je dur ili mol, znači da li je veselo ili tužno i onda malo po malo ćemo krenuti dalje. Hvala vam na pozornosti, možete se pretplatiti besplatno ako to još niste učinili. Lijep pozdrav!